Dame i gospodo, internetski portal Forbes objavio je detalje kupnje dvaju katamarana koje je državna brodarska tvrtka Jadrolinija otkupila od tankerske plovidbe iz Zadra. Znači, ponovno smo doznali za jednu primitivnu krađu novca hrvatskih građana. Ukratko, tankerska plovidba je prije 4 godine kupila 3 katamarana za 14 milijuna i 150 tisuća eura, a Jadrolinija je nakon 4 godine korištenja tih katamarana od strane tankerske plovidbe platila 2 katamarana 13 milijuna i 400 tisuća eura. Dakle, ovdje je riječ o primitivnom lopovluku i taj lopovluk se više niti ne skriva. Znači, u ovome slučaju su plaćena 3 broda, a Jadrolinija je dobila 2. Dakle, jedan katamaran je ukraden. Ta razlika od 4,5 milijuna eura je završila u nečijim džepovima. U čijim, ja to ne znam. Ali zdrava logika nalaže da je taj novac završio kod onih koji su donosili odluke. U ovom slučaju su to Andrej Plenković, Oleg Butković i David Sopta. A o rijetko viđenoj drskosti u ovome slučaju govori nam i činjenica da je Jadrolinija u natječaju tražila da se katamarani moraju isporučiti u roku od 10 dana. Dakle, kada kupujete usisavač ili hladnjak, rok isporuke je 15 dana, ali Jadrolinija traži isporuku broda u roku od 10 dana. Može li ovu činjenicu itko normalan opravdati? Je li ovakva situacija moguća u bilo kojoj državi Europske unije? Opisanu situaciju naziva se takozvanim natječajem sa slikom, jer natječajem se tobože zadovoljava forma, ali jasno je da je riječ o manipuliranju natječajem. Znači, ovaj slučaj je otvoreno kršenje zakona. Svi znamo da bi u Češkoj ili Austriji predsjednik uprave Jadrolinije i resorni ministar već bili u istražnom zatvoru. Ali u Hrvatskoj osoba koju plaćamo da progoni lopovluk i čuva sredstva hrvatskih građana, glavni državni odvjetnik Ivan Turudić, demonstrira kako je pod izravnom kontrolom Plenkovića te uopće ne reagira na otvoreni kriminal. A premijer Plenković je prije par dana izjavio da predsjednik uprave Jadrolinije David Sopta dobro radi svoj posao. Znači, za Plenkovića su smrt 3 zaposlenika Jadrolinije i otvorena korupcija koja je prouzročila smrt 3 pomoraca apsolutno nebitni događaj. U normalnim okolnostima trebao biti susret vodećih medijsko-marketinških ljudi iz Hrvatske, ali i nama bliskih država. Nažalost, ovo će biti još jedno ponižavanje i provincijaliziranje Hrvatske u kojem izravno sudjeluju Andrej Plenković i njegovi poslušnici. Hrvatska je, kao što sam rekla, članica Europske unije, a Hrvati su jedan od najstarijih europskih naroda s dubokim korijenima u srednjoeuropskoj kulturi. Ali Plenkovićevsko-Milanovićevske strukture na sve moguće načine Hrvatsku žele zadržati u balkanskom blatu u kojemu vladaju nered, bezakonje i cenzura. Možete li zamisliti da sin, recimo Adolfa Eichmanna, nastupa na medijskim konferencijama u Poljskoj ili u Francuskoj? Dakle, ponižavanju Hrvatske nema granica. Usput, Plenković se hvali zakonom o hrvatskom jeziku, pa je čak u dvorištu Matice Hrvatske postavio i ploču o navedenom zakonu. A Duško Martić se na ovoj konferenciji predstavlja kao rukovodilac zaštite intelektualne svojine. Pozivam Maticu Hrvatske da se o ovome očituje. Ovo cijelo skandalozno događanje svojom nazočnošću i sudjelovanjem počastit će čak 2 Plenkovićeva ministra. Ministar turizma Tonči Glavina i ministar pravosuđa Damir Habijan, koji je dao i novce hrvatskih građana da se organizira ovaj skandalozni skup. Dakle, konstatiram da Plenkovićevi ministri nastupaju skupa s obitelji Mile Martića, kojeg je Međunarodni sud u Hagu osudio zbog teških ratnih zločina koje je počinio u Hrvatskoj. S ovog mjesta poručujem Plenkoviću, Milanoviću, Jandrokoviću, Penavi i ostalim dužnosnicima da se trebaju sramiti. A Ivana Anušića i Tomu Medveda pozivam da se ograde od djelovanja Andreja Plenkovića i njegove potpore obitelji Mile Martića. Ukoliko to ne učine, smatrat ćemo da podržavaju ove Plenkovićeve radnje.